tri su razloga zbog čega mi je danas osobito drago biti ovdje. Kao prvo, ovaj sporazum pokazuje da Hrvatska iskorištava mogućnosti koje nudi plan ulaganja za Europu. Taj plan već daje konkretne rezultate, a očekujemo da ćemo ubrzo uspjeti mobilizirati više od 168 milijardi eura putem postojećih 444 sporazuma o financiranju koje je Europska investicijska banka do sada sklopila u svih 28 država članica Europske unije. To je više od polovine dodatnih ulaganja u vrijednosti od 315 milijardi eura koja su prvobitno najavljena u okviru plana ulaganja za Europu. Upravo je zbog tako dojmljivih rezultata Europska komisija nedavno predložila produljenje plana do kraja 2020. godine s ciljem povećanja ulaganja ukupnih na najmanje 500 milijardi eura. Veliko mi je zadovoljstvo danas prisustvovati ovome potpisivanju, tim više što dajemo jedan signal, očit signal našoj poduzetničkoj zajednici da imamo instrumenata, da imamo želje, volje i financijskih sredstava da realiziramo njihov oporavak, njihov rast, njihove inovacije. Razvoj malih i srednjih poduzeća nema bez institucionalne potpore, bilo da je ona lokalnog ili internacionalnog značenja, ili u ovom slučaju da je potpomognuta od strane Europske komisije. Možemo.